također danas posebno provesti diskusiju i vidjeti koje bi to mjere bile. Ministre, portal Inex je jučer objavio jednu vašu procjenu koliko bi ukupno moglo biti zaraženih, teško oboljelih. Na čemu je bazirana ta procjena? Možete nam malo te brojke pojasniti? Nije to moja procjena, to je procjena struke, jer smo rekli da od početka se Ministarstvo zdravstva svoje odluke i sve analize donosi upravo na osnovu stručne procjene. To je jedna od mogućih scenarija, mislim ranija verzija sa određenim postotkom. To je ono o čemu čitavo vrijeme govorimo, da od početka pratimo situaciju u Kini, pratimo situaciju u Italiji, Španjolskoj i na osnovu njihovih podataka, naravno da smo to prenijeli na hrvatske brojke, naš broj stanovnika i otprilike broj bolesnika koji će biti blago bolesni, srednje bolesni i teško bolesni. Naravno da je to samo jedna informacija općenita koja nam je u početku našeg promišljala služila kao određeni orijentir, jer pazite, ukoliko pripremamo zdravstveni sustav, a ozbiljno ga pripremamo, moramo imati određene opće odrednice o broju bolesnika. Tako da ono što je jučer došlo u medije, to je jedna ranija verzija našeg promišljanja i to nam služi čisto kao određena informacijska općenita temelj za danja naše promišljenje. Je li novija varijanta sa većim brojevima? Nije znam. Ministre, možete li nam reći kako trenutno stanje sa kliničkom bolnicom Dubrava? Je li ona spremna postati respiratornim centrom? Ako nije, u kojoj fazi? Što je možda nešto što zapinje? U ovom trenutku ne zapinje ništa. Kao što sam jučer rekao, organizacijski i logistički se spremamo, promišljamo o tome, jer nije to tako jednostavno. Naime, izvjesno je s obzirom na specifičnost pružanja zdravstvene zaštite u intenzivnim uvjetima bolesnicima na respiratoru, da se ne možemo osloniti u potpunosti na liječnike koje su do sada obavljali svoje radne aktivnosti u KB Dubrava. Znači, potrebno je, što je već i napravljeno, napraviti jedan široki obuhvat i animirati, odnosno angažirati ljude koji rade isti posao u drugim bolnicama na području šireg grada Zagreba i preusmjeriti ih u Dubravu. To je vrlo lako moguće, upravo zato što smo reducirali hladni program i bolnice rade sa 35 do 40% kapaciteta na hitnom programu i svemu onom što sam rekao na početku da treba pružiti ostalim građanima u okviru zdravstvene zaštite. Prema tome, to je jedan organizacijsko-logistički posao koji je već vrlo zahtjevan, koji je već obavljen, a sad polako krećemo gledajući epidemiološku situaciju u Republici Hrvatskoj u njegovu krajnju realizaciju.